Ovo je zvuk moćnog Nissan GT-a, jednog od 65 super luksuznih automobila koji sudjeluju na Pink Wingu. Turističko-gastronomski projekt, hrvatski projekt, 3. godinu se nalazimo na istoj lokaciji. Ista priča, malo drugačija izmijenjena ruta, 20 novih timova, promidžba Lijepe naše. 128 poslovnjaka i menadžera, vlasnika super luksuznih automobila, iduća 4 dana uživat će u turističkim ljepotama Hrvatske, zabavama, a usput će možda u ležernom izdanju i dogovoriti nekakav posao. Za mušku populaciju automobili su ono što je uvijek interesantno, ali naravno spoj svega je ono što je ključ uživanja. A vozni park izložen ispred HNK bio je zaista impresivan. McLaren vrijednosti otprilike 220.000 eura, Lamborghini vrijedan otprilike 250.000 eura i BMW i8 125.000 eura. To je samo dio mimohoda koji će ići od Zagreba do Malog Lošinja. Naravno, kako bi to bilo kad se ove konjske snage ne bi testirale na Grobniku. No skupi automobili mogu se vidjeti svugdje u svijetu. Pink Wing ipak ima dodanu vrijednost. Ja sam stranac, ali mogu reći da sam zaljubljen u ovu zemlju i za mene je ovo sve događanja koje samo to diže na ljestvici. Osim automobila ove godine sudjeluju i Harley Davidsoni. Naravno, na jednom od njih je i najpoznatiji pjevač među bajkerima. To su dečki stvarno organizirali fantastično i super da se neko uopće to, da je napravio nešto što je svjetski trend. Ispraćena pogledima Zagrepčana, bučna karavana vrijedna milijune eura krenula je na svoj mimohod prema Kvarneru.